Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti. Hrvatska je država u kojoj je nasilje dio svakodnevice. Djeca su najugroženije žrtve obiteljskog, emocionalnog i fizičkog nasilja, što utječe na njihov razvoj. Čulo se na stručnom skupu o manipulaciji djecom i sustavom na Pravnom fakultetu u Osijeku. Imamo zakone, ali kada su u pitanju djeca, poručeno je ključna je potpora i umreženost svih uključenih u prevenciju i skrb, psihologa, socijalnih radnika i pravnih službi. U zadnjih nekoliko godina vidjeli smo smrtni slučaj djeteta u Slavonskom Brodu. Vidjeli smo majku koja je u Puli ubila dijete. Vidjeli smo sad ovu nesretnu tragediju sa četvoro djece. U jednoj Engleskoj, Italiji, Austriji, Njemačkoj, kad se dogodila prva smrt koju je uzrokovalo zanemarivanje od strane roditelja, cijela država se digla na noge, sustav je išao u duboku reformu. Nama su se dogodile dvije smrti, dogodilo nam se ovo sa četvoro djece. Pitam se da li ćemo sada čekati sljedeću smrt nekog djeteta da bi sustav ozbiljno shvatio da treba štititi one koji su najnezaštićeniji u našem sustavu. Ako djetetu govorimo protiv jednog roditelja, ako to dijete dovedemo do toga da sasvim odbaci tog roditelja, mi smo od njega zahtijevali i postigli da odbaci i poništi pola sebe i da mrzi pola sebe, da mrzi taj dio sebe koji ga podsjeća na drugog roditelja. I kasnije se pitamo, kad dijete ima 15, 16, 17 godina, zašto je to dijete suicidalno, zašto je to dijete autodestruktivno, zašto je problematično i zašto je nasilno, umjesto da na vrijeme prepoznamo da dijete iz visokokonfliktnog razvoda koje se otuđuje od jednog roditelja je emocionalno zlostavljano dijete.